Sad prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Imamo nadopune, imamo 14 nadopuna dnevnog reda koje ste dobili na svojim stolovima i ja ću ih pročitati. Nakon postojećeg dnevnog reda je samo ćemo nastaviti sa sljedećom točkom. Znači, pozive za sjednicu gradskog vijeća ste svi dobili. Evo sad ću ja pročitati dnevni red. Prva točka je polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna grada Paga za 2021. godinu. Druga točka, odluka o načinu pokrića proračunskog manjka u proračunu grada Paga iz prethodnog razdoblja. Treća točka, prva izmjena i dopuna proračuna grada Paga za 2021. godinu. Četvrta točka, izmjene programa građenja komunalne infrastrukture za 2021. godinu. Peta točka, odluka o utrošku sredstava turističke pristojbe za 2021. godinu. Šesta točka, odluka o dodjeli donacije Župnom uredu PAG. Sedma točka, proračun grada Paga za 2022. godinu i projekcije za 2023. i 2024. godinu. Osma točka, odluka o izvršavanju proračuna grada Paga za 2022. godinu. Deveta točka, program održavanja komunalne infrastrukture za 2022. godinu. Deseta točka, program građenja komunalne infrastrukture za 2022. godinu. Jedanaesta točka, program javnih potreba u socijalnoj skrbi za 2022. godinu. 12. točka, odluka o izmjeni o odluke o komunalnoj naknadi. 13. točka, odluka o vrijednosti boda za obračun komunalne naknade. 14. točka, odluka o donošenju 7. izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada Paga. 15. točka, odluka o donošenju urbanističkog plana uređenja dijela naselja Košljun. 16. točka, odluka o izradi prvih izmjena i dopuna urbanističkog plana uređenja naselja Šimuni. 17. točka, odluka o zabrani izvođenja građevinskih radova tijekom turističke sezone. 18. točka, odluka o pružanju trajanja strategije razvoja grada Paga za razdoblje trajanja strategije razvoja grada Paga za razdoblje 2016-2020. godine. 19. točka, odluka o naknadi za korištenje odlagališta otpada Sveti Kuzam. 20. točka, plan davanja koncesija za razdoblje od 22. do 24. godine. 21. točka, godišnji plan davanja koncesije za 2022. godinu. 22. točka, odluka o potpisivanju ugovora sa Čistoćom Pag d.o.o. o prijenosu prava vlasništva komunalne opreme. 23. točka, odluka o potpisivanju ugovora 2021. kroz 002618 o prijenosu prava vlasništva spremnika za odvojeno prikupljanje komunalnog otpada bez naknade. 24. točka, odluka o potpisivanju ugovora sa Čistoćom Pag d.o.o. o prijenosu upravljanja spremnika za odvojeno prikupljanje komunalnog otpada. 25. točka, odluka o usvajanju izvješća o provedbi plana upravljanja imovinom u vlasništvu grada Paga za 2020. godinu. 26. točka, izvješće o obavljenoj reviziji učinkovitosti upravljanja komunalnom infrastrukturom u jedinicama lokalne samouprave na području Zadarske županije za područje grada Paga. 27. točka, odluka o pristupanju u članstvo u lokalnu akcijsku grupu u ribarstvu Tri mora. 28. točka, analiza stanja sustava civilne zaštite na području grada Paga za 2021. godinu. 29. točka, godišnji plan razvoja sustava civilne zaštite na području grada Paga s financijskim učincima za trogodišnje razdoblje. 30. točka, odluka o imenovanju članova vijeća za dodjelu koncesijskog odobrenja. 31. točka, odluka o raspisivanju javnog poziva za predlaganje kandidata za članove savjeta mladih grada Paga. 32. točka, odluka o davanju suglasnosti za ozakonjenje objekata u vlasništvu u Ivanke Parovi dolin izgrađenog na KČ
12421 KOPA. I sad imamo nadopunu. Sljedeća točka, znači 33. Izmjena i dopuna programa održavanja komunalne infrastrukture na području grada Paga za 2021. godinu. 34. točka, izmjena programa javnih potreba u socijalnoj skrbi za 2021. godinu. 35. točka, program javnih potreba u obrazovanju grada Paga za 2022. godinu. 36. program javnih potreba u kulturi za 2022. godinu. 37. program javnih potreba u sportu za 2022. godinu. 38. točka, program korištenja sredstava od raspolaganja poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Paga za 2022. godinu. 39. točka, program korištenja sredstava naknade za zadržavanje nezakonito izgrađene zgrade u prostoru za 2022. Za 2022. godinu. 40. točka, prijedlog odluke o osnivanju poslovne zone Proboj. 41. prijedlog odluke o imenovanju organizacijskog odbora za zaštitu paškog govora. 42. točka dnevnog reda, prijedlog odluke o kriterijima i mjerilima te načinu financiranja javne vatrogasne postrojbe PAG u 2021. godini. 43. prijedlog odluke o visini financiranja vatrogasne djelatnosti na području grada Paga za 2021. godinu. 44. točka, prijedlog odluke o visini financiranja vatrogasne djelatnosti na području grada Paga za 2022. godinu. 45. prijedlog odluke o dodjeli subvencije trgovačkom društvu PAG Turizam d.o.o. i 46. prijedlog odluke o dodjeli kapitalne pomoći trgovačkom društvu PAG Turizam d.o.o. Dnevni red dajem na usvajanje. Tko je za? Jednoglasno. Zahvaljujem se vijećnicima i prelazimo na prvu točku dnevnog reda. To je polugodišnji izvještaj o izvršavanju proračuna grada Paga za 2021. godinu. Pročelniče, izvolite. Zahvaljujem, lijepi pozdrav svim nazočnima. Evo, dakle, kao što mi sam dnevni red nalaže, pred nama je polugodišnji izvještaj o izvršenju proračuna za ovu godinu. I kako stoji u materijalima, dakle, tu je dano, sukladno zakonskim odredbama, dane su sve relevantne činjenice i podaci za razdoblje prvih šest mjeseci ove godine, a u dijelu šest obrazloženja ostvarenja prihoda i izdataka, dano je taksativno su dani i iznosi koji su ostvareni po pojedinim prihodima, odnosno rashodima, kao izvještaj o ostvarenju plana razvojnih programa. To je bilo ukratko, pa ukoliko ima kakvih pitanja, dodatnih, evo, tu smo na raspolaganju. Hvala. Dobar dan, pozdravljam sve prisutne. Pitanje za predlagatelja, to je, znači, gore polugodišnji izvještaj, pisanje temeljem članka 109 zakona o proračunu. Pa me interesira da li je taj polugodišnji izvještaj na gradsko vijeće došao u skladu s tim odredbama tog članka. I molim da mi samo pojasnite nenaplaćena potraživanja na dan 36. i neplaćene dospjele obveze na dan 36. Dakle, sukladno odredbama zakona, ovaj prijedlog financijskog izvještaja je u roku upućen prema izvršnom tijelu i u roku je, dakle, gradonačelnik kao izvršno tijelo grada uputio prema gradskom vijeću i na prvoj sjednici, dakle, koja je de facto nakon upućivanja sada sazvana, na njoj se, dakle, na njoj su ovi dokumenti dani na donošenje.
Tako da što se tog dijela tiče, tu su zakonski rokovi ispoštovani. Što se tiče dijela nenaplaćenih potraživanja, znači kao što je tu navedeno, na dan 36. grad Pag je imao 28.626.117,92 kuna nenaplaćenih potraživanja, od čega su dospjele obveze bile 3.410.270,83 kuna. U ovom dijelu je dan jedan dio koji se odnosi na javnu vatrogasnu postrojbu Pag, s obzirom da se radi o konsolidiranom proračunu, dakle zajedničkom proračunu grada i proračunskih korisnika. I ovih 228.000 kuna je dano, dakle, temeljem dostavljenih financijskih izvještaja javne vatrogasne postrojbe. Sam detaljni dio, odnosno taksativno navedeni pojedinačno iznos potraživanja po pojedinim obveznicima nije dan, nego je dano, znači, skupni iznos potraživanja, odnosno koji su nedospjelih i dospjelih. Tako da je, eto, sad. A mislim, pojedinačno ne postoji obveza davanja, znači ono što je obveza je nekakav osvrt na stanje, a sve drugo se može eventualno zatražiti naknadno, to se uvijek može. Mislim, to se uvijek može zatražiti, znači nakon to se uvijek može dostaviti u pismenom obliku, jer toga ima puno. Rujna je rok gradonačelniku da uputi prema gradskom vijeću, a sad u biti je na gradskom vijeću i kad će de facto, kad će se o tome raspravljati. Bitno da se zakon je definirao rokove upućivanja. A nismo jedni. Nismo jedni. Protiv? Suzdržan? Zahvaljujem se. I predlažemo da vratimo na drugu točku dnevnog reda, što je odluka o načinu pokrića prijevoznog manjka u proračunu grada Paga i u prethodnog razdoblja. Prošli će. Izvolite. Dakle, u materijalima ste dobili prijedlog navedene odluke kojim je definirano, dakle, s obzirom na godišnji izvještaj koji je bio predočen ovom tijelu, kojim je utvrđeno da je grad Pag u protekloj godini ostvario financijski rezultat u obliku manjka od 24.441.858,95 kuna. I ovom odlukom se, kao zakonskom obvezom, predlaže da se način raspoređivanja tog manjka kroz naredno razdoblje, i prijedlog je da se manjak pokriva sukcesivno kroz naredne godine, dakle 2021. godina 3.800.000, 2022. 5.800.000, te 2023. 14.841.858,95 kuna. Isto tako, sastavni dio ove odluke je i analiza i procjena financijskog stanja, kao i prijedlog mjera za otklanjanje. Pa evo, koliko ima kakvih dodatnih pitanja, stojimo na raspolaganju. Hvala. Zahvaljujem pročelniku i otvaram raspravu. Dala se neko za riječ? Nisko, zaključujem raspravu, dajem vam glasovanje. Ko je za? Protiv? Suzdržan? 3. Zahvaljujem. I prelazimo na treću točku dnevnog reda, a to su prva izmjena i dopuna proračuna grada Paga za 2021. godinu. Pročelniče, izvolite. Hvala lijepa. Dakle, kako je dano i u materijalima, pred nama je izmjena i dopuna proračuna, prva za ovu godinu.
s kojom su utvrđeni dakle novi iznosi, nove vrijednosti po pojedinim aktivnosti, programima i aktivnostima u rashodovnoj strani proračuna, odnosno po izvorima financiranja i po vrstama prihoda u prihodovnoj strani proračuna. Isto tako, samo jedna naznaka, a to je da se tu potkrala jedna greška kod pisanja. Naime, umjesto brojke 3 je upisana brojka 8, tako da se u biti financijski rezultat malo drukčije prikazao, pa bi se napravila izmjena u konačnom prijedlogu izmjene i dopune. Dakle, raspoloživa sredstva iz prethodnih godina bi bila u konačnici 2.187.500, dok bi u dijelu računa prihoda i rashoda iznos od 38.870 bio novi iznos 39.370.000, što je de facto u skladu sa samim prihodovnim stavkama, samo je dakle tu razlika bila u zbrajanju na početnoj strani. I u biti je ta razlika će biti vidljiva u dijelu prihoda od prihoda poslovanja, dakle na šestici, i to u dijelu prihoda od poreza. Tako da će u konačnici sam rebalans kao takav, ukupan iznos ostaje isti, dok će samo unutar stavke biti dvije stavke izmijenjene. Dakle, stavka raspoloživih sredstava, odnosno stavka prihoda poslovanja. Ono što je dano u obrazloženju proračuna, dakle uz obrazloženje pojedinih vrsta prihoda, odnosno rashoda, dan je tabelarni prikaz po radnom dijelu, odnosno proračunskim pozicijama za lakše praćenje, kako prihodovne, tako i rashodovne strane. Pa sad, ukoliko ima kakvih pitanja, evo, stojimo na raspolaganju. Hvala. Dobar dan svima, pozdravljam kolegicu predsjednicu, kolege i kolegice vijećnike, stručne službe, gradonačelnika, predstavnike medija i čestitam novoj vijećnici na danoj prisezi. Samo kratko ću, prije nego prokomentiram izmjene i dopunu proračuna, interesira me ako mogu znat na današnji dan kolika je realizacija proračuna, znači u kom iznosu. Jasno, u milijunima kuna je realiziran proračun, ako mi možete reći pročetnici. Evo, ovako, doduše, nije baš... Dobro, dan prije. Kad sam ukupio prije 6 dana, bilo je 27.936, znači 28 milijuna. Znači, 28. Evo, a novi iznos bi trebao biti 38. Da. Mislite da je to realno ovih 10 dana? Neko tako, ali proračun je sam, ko što sami znate, ima proračunske pozicije koje jednostavno moraju biti s obzirom na već prijavljena sredstva, na neka planirana sredstva. Iz tog razloga se očekuje prihod za stavke koje su otvorene, a... Očekuje se u dijelu koji ćemo uspjeti dobiti, a u dijelu jednostavno moramo prikazati da mi to jednostavno imamo, da pratimo kontinuitet. Dobro. Jer obzirom na datum, ako je to rad otvorenih stavki, onda je to u redu, da sad ne ulazim pojedinačno, ali u principu 10 milijuna kuna na 28 milijuna realiziranih i 38, mislim da u ovom periodu možemo biti puno bliži onome što stvarno je. I sugeriram da se tako u buduće radi, jer ovako glasamo za sve, a ne znamo za što dižemo ruku. Ali dobro, hvala lijepo. I prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda, to su izmjene programa građenja komunalne infrastrukture za 2021. godinu. Dakle, evo, kao što ste dobili u materijalima, a nastavno je, dakle, na izmjenu i dopunu proračuna, sukladno izmijenjenim stavkama, izmijenjen je i sam prijedlog programa, tako da on u biti prati stavke izmjene proračuna, tako ukoliko ima takvih pitanja. Dakle, zahvaljujem. Param raspravu, ja vam se netko za riječ. Nitko, zaključujem raspravu, daj na glasovanje. Ko je za? 6, 8, 9. Protiv?
I prelazimo na sljedeću točku, petu točku. Odluka o utrošku sredstava turističke pristojbe za 2021. godinu. Dakle, ova odluka nastavljena je odluke prijašnjih godina. Ono što je obveza ovog tijela da donese odluku o načinu utroška sredstava turističke pristojbe, nekadašnje boravišne pristojbe i prijedloge kako je dano u odluci na koji način bi se ta sredstva raspoređivala i trošila. Hvala. Ali se pročem, neko otvaram raspravu. Danas neko za reč. Kolega Toni, izvolite. Dobar dan svima. Poštovanje. Pitanje kratko, samo o kojim se manifestacijama radi, pošto su navedene u programu, pa čisto da okvirno imamo nekakve podatke o kojim se manifestacijama radi, za koje su utrošene određena sredstva. Eto, hvala. Evo samo kratko, znači ono što u ovom dijelu možete pratiti, pogotovo u ovom dijelu kroz obrazloženje izmjena i dopun, da se vratimo na prethodnu točku. Dakle, to su manifestacije gdje vidite, znači unutar ureda, unutar razdjela predstavničkog izvršnog tijela, dakle, manifestacije sa izvorom prihoda turističke pristojbe. Dakle, ako možete pratiti, dakle, na četvrtoj, tamo reći, četvrtoj, petoj strani, dakle, imamo dio koji se odnosi na advent, jedan dio iz festivala Čipke, isto tako u dijelu programa održavanja komunalne infrastrukture koje se odnosi na uređenje grada, tako da taj dio možete, kažem, pratiti kroz ovaj posebni dio proračuna i kroz obrazloženje samog rebalansa kao iz prethodne točke. Znači, ja vas želim to zaključujem raspravu, da je na glasovanje. Ko je za? 9. Protiv? 1. Protiv. Suzdržan? 2. Suzdržan. Zahvaljujem se. I prelazimo na sljedeću točku, to je 6. točka. Odluka o dodjeli donacije župnom uredu Pag. Dakle, kako je navedeno u materijalima, u prijedlogu odluke, prijedlog odluke je da se župnom uredu Pag za potrebe sanacije, odnosno postave sanacije i izmjene zvona, odnosno sanacije na zvoniku i na crkvi, ove naše zborne crkve, kao i na crkvi u Starom gradu, da se za troškove te sanacije dodijeli 370.000 kuna prema odluci ovog gradskog vijeća, ukoliko bude isto usvojen. Zahvaljujem pročelniku. Otvaram raspravu. Javlja se neko za riječ. Kolega Zbinjana, izvolite. Ovo je prijedlog odluke o dodjeli financijskih sredstava. Mi smo danas prihvatili rebalans. A da li su ova sredstva već isplaćena na račun župnog ureda? Ne. Dobro. Hvala. Zahvaljujem. Ja vas se još neko za riječ. Nitko, zaključujem raspravu, daj na glasovanje. Ko je za? 9, 10, 11, 12, 3. Zahvaljujem. I prilazimo na sljedeću točku dnevnog reda, koja je proračun grada Paga za 2022. godinu i projekcije za 2023. godinu. Za ovu točku dnevnog reda smo dobili amandmane od gradskog odbora HDZ-a Pag i gradskog odbora HDZ-a Pag. Pa molim predlagača gradskog odbora SDP-a da nam pročita amandmane.
Molim. Ne grek razmrižicu. Uglavnom radi se o nekoliko amandmana. Prvi bi bio uređenje, odnosno sufinanciranje rada djelatnika ustanova kao inicijalna sredstva za početak rada doma zdravlja. Nešto dosta slično kao i pred nekoliko mjeseci kad smo pisali. Što se tiče, ako je potrebno obrazloženje, imate ga u zapisniku, ako je potrebno još dodatno tumačiti, nije problem. Također, drugi amandman, povećanje sredstava i to za održavanje, odnosno i uređenje javnih površina, dekoraciju, nabavku zastavica. Jednostavno, po zakonu RH, potrebno je da su zastavice, kad ih već koristimo, u službi nekakve isticanja domoljublja i ponosa, da su čitave, a ne izbljedele ili potrgane po rubovima. Mislim da ne sam preskočio, sam sekund. Treće je povećanje sredstava, odnosno amandman koji se odnosi na održavanje čistoće javnih površina, čišćenja i nabave čistilice za pometanje, odnosno najam čistilice javnoprometnih površina na rubnim dijelovima grada, primjerice u Šimunima ili području Bošane, pa čak i Bašace, kako bi se osiguralo da se i u tim dijelovima grada efikasno čisti, odnosno uređuje. Također, jedan od amandmana je i u sklopu, znači, zaštite, kao četvrti zaštita okoliša, gdje bi se uredbama o gospodarenju i otpadom, o gospodarenju otpadom propisana su, dakle, da se obaveza jedinica lokalne samouprave provode izobrazbu, odnosno edukaciju, pa da se osiguraju dostatna sredstva za takve aktivnosti. Peti amandman bi bio rekonstrukcija i dogradnja doma zdravlja, PAG, barem u vidu izgradnje projektne dokumentacije, nešto slično kao što je bio amandman pred par mjeseci. I kao šesti amandman, tu imate uređenje i gradnje javnih objekata, gdje bi se pristupilo izgradnji barem projektne dokumentacije, odnosno napravili prvi koraci pri osnivanju muzeja. I kao sedmi amandman je prijedlog osnivanja javne ustanove. Kao što znate, ustanove koje smo imali poput Centara za kulturu 1, 2, 3, sve smo pogasili, a sve u svemu svrha je objediniti sve događaje u kulturi, odnosno turizmu, tradiciji, pod jednim krovom staviti sve postojeće izložbe, odnosno galerije, što bi moglo obuhvatiti multimedijalnu dvoranu, odnosno kino, projekcije i glazbe, i da bi se preko takve jedne ustanove moglo osigurati sredstva iz EU fondova. Eto, to su amandmani. Prijedlog je da glasamo, ako pristupamo glasovanju o svakom... Trebamo biti da predlagača da se prihvaća. Jasno, jasno. Ja ne bih prihvatio ovaj amandman, jer su oni kroz proračun već unutra uvršteni i kao vam ja mogu poslije kroz proračun objašnjavati. Dogovoreno. Ako ne morate doći jedan dan kod mene, slobodno ja vas primiti i objasnit ću vam sve. Dobro. Eto, sve pokriveno ovo. I od doma zdravlja, i od centra za kulturu što smo mislili, i od ovih zastavih u svijek tek je pokriveno proračun, tako da stvarno nema smisla. I on je i refrozirani i drugi način prikazivati, a evo, ja vas pozivam kad god budete imati vremena, slobodno možete doći i objasniti. Sve ćemo objasniti, sad kad dođe proračun na redu, sve ćemo objasniti. Hvala. Pozivam predlagača HDZ-a, molite, dođu pročitati. Pozdravljam sve prisutne. Imamo par amandmana, znači prvi amandman, povećanje sredstava za niže srednjoškolsko obrazovanje, opći prihodi i primici, srednja škola da se ukupno podigne na 55.000 kuna.
Drugo je smanjenje sredstava, znači održavanje i uređenje javnih površina, rashodi vezani za stanovanje i pogodnosti koje nisu drugdje svrstani, znači održavanje i uređenje javnih površina MO PAG, mjesni odbor PAG, parking da se smanji na 170 tisuća kuna. Obrazloženje, sredstva koja su bila namijenjena školi Paške Čipke pri srednjoj školi nisu dovoljna za financiranje same škole. I treće, znači povećanje sredstava, znači uređenje luka na području grada Paga, rashodi vezani uz stanovanje i komunalnu pogodnost koji nisu drugdje svrstani, sufinanciranje uređenje luke gdje bi se podiglo na na 1.300.000 kuna zbog financiranja samog projekta sanacije, to jest uređenje luka. To je to. Hvala. Evo, samo kratko. Prvi je proračun u ovom sazivu, pa ću ga podržati u znak dobre volje. Međutim, molio bih samo par kratkih objašnjenja, ako mogu dobiti. Konkretno, na strani 31. Vidim projekt, znači, uređenja šetnica i plaža. I tu su navedeni određeni radovi, piše za građevinske objekte i tako dalje. Jel se može znati o čemu se radi ili je to načelno rečeno pa ovisno o... I drugo pitanje, je, vidio sam u materijalima, je predložen outdoor centar Prosika. Ako mi možete obrazložiti o čemu se radi prije nego... Znači, što se tiče ovog, to je nastavak uređenja plaže, prošetnice, a što se tiče outdoora, on se predviđa na području nekada više sportskog centra, da se na tom istom području, to istom objektu napravi outdoor centar, otački centar i da bude grad Pag nosio stol. Dobro. E sad, u odnosu na predloženo, imam jedan amandman, nisam ga dao u pisanoj formi, ali evo, bit ću vrlo konkretan. Dakle, strana 31. pozicija 451, kapitalni projekti uređenja šetnica i plaža. Tu je ukupan iznos od 700 milijuna kuna. Predlažem... 700 tisuća kuna, oprostite, lapsus, greška. 700 tisuća kuna, da. Predlažem da se odredi stavka, znači doda nova stavka za uređenje obalnog pojasa Bašaci. Zašto to govorim? UPU obalnog pojasa je donesen. O problemima tamo u sezoni neću govoriti. 4 godine je dovoljan period od idejnog projekta svih potrebnih suglasnosti, dozvola do realizacije. Prema tome, predlažem da se konkretno stavi uređenje obalnog pojasa Bašaca. Jasno, možemo i o svim ostalima, ali i to na način da se od pozicije 4, znači da se skine po 50 tisuća kuna i uvrsti ta stavka sa 100 tisuća kuna, što mislim da je dovoljno za, kao inicijalna sredstva za idejne projekte. Znači od pozicije 42 i 43. Znači da se smanji po 50 tisuća kuna od ove dvije stavke i da se stavi nova stavka za uređenje Bašace kao jasno najprije dokumentacije tehnička, kasnije ovisno o razvoju koliko bude trebalo. Dakle, imamo 700 tisuća kuna, ne milijuna, nego tisuća kuna, kapitalni projekt uređenje
šetnica i plaža. E sad, imamo građevinski projekt, objekti 500.000 kuna i nematerijalna proizvedena imovina 100.000 kuna. Od te dvije stavke, znači od prve 50 i od druge 50, sa 100.000 kuna da se u okviru istog iznosa proračuna predvide sredstva za uređenja ovoga o čemu sam govorio. Znači, što se tiče Bašace, to nije moguće ove godine napraviti iz razloga što je na dijelu, kako je nekada bila crpica, i tamo će se rušiti ovo lito arheološki nalazi i taj dio je dato na 600 metara u krug moratoring bilo kakvih radova ili projektiranja ili bilo čega. Znači, morat ćemo počekati, obaviti konzervatorski radovi, konzervatorski odjeli Zadra će reći, arheološki desmuzej će reći to će je tamo bilo i nakon tih ispitivanja sve toga ćemo znati kako ćemo dalje to. Koliko se procjenjuje da će to trajati? A, čekamo, pa oni su dali na 6 godina. 6 godina po meni i ja sam ih molio nedugo sad razgovara da se to napravi kroz ovu godinu. Da moramo ići u projektiranje izrade projektne dokumentacije za 6 godina. Obećano je da će se dogoditi nešto. Što vidjet će? Financiranje samo kad sam već ovdje. Financiranje toga strane grada ili njihova? Ne, njihovo će financirati. Da, i država. Dobro. Vlada. Hvala. To nas je zakočilo, inače mogu biti stavili. Ja vas se još netko za riječ. Možemo do vas, nije ništa ne čuje. Ja napisam da vas prema amandmanima. Trebali smo amandmanima, a ispalo da smo proračunali. U redu, onda očekam na predlagatelju da obrazloženje na proračun. Ne, proračun ćemo kasnije, najprije moramo prihvatiti ili ne prihvatiti amandmane. Onda tražimo glasovanje o našim amandmanima svakog ponovno. Okay. Ja dajem glasovanje. Prvi amandman od SDP-a. Trebamo pročitati, ja? Pojedinačno. Može. To je povećanje, prvi amandman je povećanje sredstava. Program 1000 priprema i donošenje akata iz djelokruga tijela. Aktivnost A1-0002 su financiranje rada djelatnika i ustanova. Inicijalna sredstva za početak rada Doma zdravlja PA za iznos od 150.000 kuna i smanjenje sredstava razdjel 005 upravni odjel za prostorno uređenje i gospodarstvo glava 00501 program 1004 uređenje i gradnja javno prometnih površina kapitalni projekat K100011 postavljanje i uređenje dječjih igrališta za iznos od 150.000 kuna. Ko je za? Troje za. Protiv? 9. Suzdržani? Nema. Idemo na drugi amandman. Povećanje sredstava. Razdjel 004. Upravni odjel za komunalni sustav i imovinsko-pravne poslove. Glava 00401. Program 1001, održavanje objekata i uređenja komunalne infrastrukture. Aktivnost A1-00004, održavanje i uređenje javnih površina, dekoracija, nabavu zastavica Republike Hrvatske za iznos od 15.000 kuna, smanjenje sredstava. Razdjel 004, upravni odjel za komunalni sustav i imovinsko-pravne poslove, glava 00401. Program 1001, održavanje objekata i uređenja komunalne infrastrukture, aktivnost A1-00005, održavanje i uređenje javnih površina, stočarski i protupožarni putevi za iznos od 15.000 kuna. Ko je za? Troje za. Protiv? 9. Suzdržani? Idemo na treći amandman, povećanje sredstava. Razdjel 04, upravni odjel za komunalni sustav
i imovinsko-pravne poslove, glava 00401, program 1001, aktivnost A1-00007, održavanje čistoće javnih površina, čišćenje i pometanje, nabave čistilice za pometanje, najam čistilice za pometanje javno-prometnih površina u rubnim dijelovima grada Paga, te ostalim mjestima i naseljima za iznos 250.000 kuna, smanjenje sredstava razdjel 004 upravni odjel za komunalni sustav i imovinsko-pravne poslove, glava 00401, program 1001 održavanje objekata i uređenja komunalne infrastrukture, aktivnost A1-00012 održavanje nerazvrstanih cesta za iznos od 250.000 kuna. Ko je za? Troje za. Protiv? 8. Svi. Izašli predlog. Aha, dobro. Idemo dalje. Četvrti amandman. Povećanje sredstava. Razdjel 005. Upravni odjel za prostorno uređenje i gospodarstvo. Glava 00501. Program 1009 zaštita okoliša. Aktivnost A1-00001 odlaganje i zbrinjavanje otpada za iznos od 20.000 kuna na ime izobrazbe građana. Smanjenje sredstava na razdjel 005 Upravni odjel za prostorno uređenje i gospodarstvo, glava 00501, program 1009 zaštita okoliša, aktivnost A1-00003, ugradnja električnih punionica za iznos od 20.000 kuna. Ko je za? Protiv? Peti amandman, nova stavka, razdjel 005, upravni odjel za prostorno uređenje i gospodarstvo, glava 00501, program 1005, uređenje i gradnja javnih objekata i prostora grada, kapitalni projekt K100012, rekonstrukcija i dogradnja doma zdravlja Pag, izrada projektne dokumentacije za iznos od 200.000 kuna, smanjenje sredstava, razdjel 005, upravni odjel za prostorno uređenje i gospodarstvo, glava 00501, program 1005, uređenje i gradnja javnih objekata i prostora grada, kapitalni projekt K100003, uređenje Kneževog dvora za iznos od 100.000 kuna i kapitalni projekt K100011, uređenje sportskog centra i sportskog igrališta za iznos od 100.000 kuna. Ko je za? Ko je? Protiv? 9. Suzdržanih nema. Šesti amandman, nova stavka. Razdjel 005, upravni odjel za prostorno uređenje i gospodarstvo, glava 00501. Program 1005, uređenje i gradnja javnih objekata i prostora grada, kapitalni projekt K100014, projekt muzeja grada Paga za iznos od 200.000 kuna, smanjenje sredstava na razdjel 005, upravni odjel za prostorno uređenje i gospodarstvo, glava 00501, program 1005, uređenje i gradnje javnih objekata i prostora grada, kapitalni projekt K100013, uređenje patoa prostika za iznos od 200.000 kuna. Ko je za? Troje. Protiv? Protiv? Osam. Onda devet. Ok, zaželi nema. I sedmi amandman, nova stavka, razdjel 02, glava 00201, program 1019, aktivnost A1-002, osnivanje javne ustanove i iznos 20.000 kuna, smanjenje sredstava razdjel 02, program 1003, nabava i održavanje opreme, aktivnost je A1-00001, održavanje opreme i programa
iznos 20.000 kuna. Ko je za? Troje. Protiv? Devet. Suzdržani? Nema. Znači, amandmani nisu prihvaćeni. I sad, znate, prelazimo na amandman gospodina Željka Pašića. U sklopu kapitalnog projekta uređenja šetnice plaža umanjenje iz dijela građanski objekti za 50.000 kuna i umanjenje iz dijela nematerijalne imovine za 50.000 kuna i otvaranje zasebne stavke za uređenje obalnog pojasa Vršaca za 100.000 kuna. Ko je za? Troje. Protiv? Devet. Ok, zahvaljujem se, amandmani nisu prošli. Sad molim pročelnika grada izvješće o proračunu. Evo, kratko, dakle, ispred nas je prijedlog proračuna za 2022. godinu sa projekcijama za 2023. i 2024. godinu sa dodatkom prihvaćenog amandmana kojim se de facto ovaj predloženi proračun povećava za traženi iznos povećanja od 300.000 kuna u dijelu rashoda, odnosno, ako sam dobro razumio, u dijelu prihoda od pomoći, s obzirom da je to direktno vezano za taj prihod. Dakle, kao što je i navedeno, dakle, proračun za iduću godinu predviđen je u onih osnovnih 55.455 uvećeno za ovih 300, za 2023. je 61.087.000 kuna, te za 2024. godinu 45.445.000 kuna. Dakle, prema dijelu, kako je u posebnom dijelu proračuna i naznačeno u dijelu rashoda. Isto tako, kroz stavke obrazloženja proračuna navedeni su i sami programi sa iznosima kroz koje će prihodovna strana proračuna biti raspoređena. Eto, ukoliko ima dodatnih pitanja, stojimo na raspolaganju. Hvala. Otvaram raspravu, ja vas neko za riječ. Za predloženih 300.000 kuna se povećava prvo za 300.000 kuna na izvoru pomoći. Ok. Param raspravu, da li se netko za riječ? Mogu i ne moram, to mogu jer je amandman se odbijan, ali evo, što se tiče prvog amandmana Doma zdravlja, nemoguće da grad pa gradi i financira nešto što nije naše. To je još županije i onog trena kad se steknu uvjeti i dogovori sa županijom, onog trena će grad pa tako i razmišljati da može nešto raditi i financirati. Znači, zadnji razgovor koji su se vodili na nedugo između grada Paga i županije je, ja nisam zadovoljan sa lokacijom gdje je danas Dom zdravlja. Tražim novu lokaciju i tražim od Zadarske županije da ako postoji mogućnost da ona sufinancira i radi preko europskih fondova i da se tu zgradu prodaje, da taj dio novca se utroši u budući Dom zdravlja na novoj lokaciji. Što se tiče muzeja, muzej nije moguće napraviti iz razloga što je sve to planirano u magazini. Imamo prvi tri magazina koji smo napravili projektnu dokumentaciju, ostalo je predviđeni muzej, znači sve na tom mjestu. Prve tri magazine izgradi su da sukladno građevinskoj dozvoli. Ono što smo napravili za njih, nominirali smo i njih nominiramo, da ćemo na europska sredstva da to i dobijemo. Potpisali smo ugovor sa firmom, ne znam točno sad kako se zove, Jana Vela vodi taj projekt i očekujemo da bi kroz narednih
godinu dvije mogli doći do financiranja i uređenja magazina i normalno u sklopu toga će biti i muzej. Imamo zbrinjavanje otpada, edukacija će voditi čistoća, sukladno tom kad je ugovoreno, već u narednim danima će se početi prve edukacije. Prostorno, ja ne znam što još ima sve. Znači, što se tiče zastavice, dekoracija pak ba ima zastavicima preko 500 komada trenutno kod sebe i sigurno pazi i stavlja zastavice kad treba. Ne, možete naći 500, možete naći 500, jedna da ne štima, ali to ili dvije, rastrga i bura i to je to što nam ne može utjecati. Kad je on stavio ako je rastrga bura, sigurno da je skine kosti stavljeno, ima preko 500 zastava, svakakvih. Što se tiče čišćenja i uređenja grada i čistirice, nama to ne treba. Reći vam koji je razlog, niti će to čistoća kupiti, to vodi pakva, ima pakva održavanje površina. Prošle godine je kupio kamion za košnju, ove godine je kupio i četku i on će svojim četkama održavati sve te ceste. Većina se ceste nalaze u Šimuniji, kao što ste rekli, one su sa pijeskom prekrivene, zato je kupljena čistirica da se poslije kiša, čistirica i četka da se poslije kiše to i održava. I ne u samom mjestu Šimunije, nego na cijeli otok. Električna punionica, čekamo raspisivanje javnog natječaja, kad on bude, odredili smo lokaciju, to će se uključiti turistička zajednica. To je to. To je sve što ima. To ako ima još i... Dobro, zahvaljujem gradonačelniku, ja vas još nešto za riječ, Mirjana Izolić. Sa obrazloženjem vezano za dom zdravlja ne mogu biti zadovoljna, jer znate sami kad je osnovan dom zdravlja koji još uvijek egzistira, a predsjednik upravnog vijeća je gospodin Diogen Šuljić. Još uvijek je na papirima. Nije bitno što je na papirima, nemojte govoriti što je prošao mandat i što se zatvori, to je suvišna priča. Dom zdravlja je još uvijek upisan u Trgovačkom sudu u Zagrebu, u Trgovačkom sudu. S obzirom na mrežu javnih službi, vas pitala što se po tom pitanju radi. Prošle godine smo takav isti amandman predložili, kog ste vi usvojili, a znamo iz kojih razloga. Nakon toga ste rekli da idete sa ministrom Berošom. Ne, prošle godine ste, znamo... Ako vi niste zadovoljni, morat ćete počekati da dobijete drugi put neki drugi. Za sad je bio ovaj odgovor koji ste... U redu, ja vam samo govorim da ja nisam zadovoljna sa odgovorom vezano za dom zdravlja. Dom zdravlja, odnosno ambulanta koju imamo, ne udovoljava uvjetima niti za pacijente, a niti za njihove radnike. A isto tako možete vidjeti u planu razvoja za strategije razvoja Zadarske županije, da se ta ista Zadarska županija nije udostojila navest, pored svih radnih jedinica koji dom zdravlja, kako ćemo ga nazvat, je vezano, predviđene su sredstva za energetsku obnovu zgrade, naša nigdje nije navedena. A isto tako, prostor doli di je, što se tiče prostorno-planske dokumentacije, je namjena tome za dom zdravlja. Prema tome, traži novu lokaciju koju ćemo mi napraviti, mislim da ga nećemo nikad dobiti. A morate znati da nam je upitan na laboratoriju za vađenje krvi. Da ili ćemo hoditi u Novalju, ili ćemo hoditi u Brzo u Zadar, što se tiče doma zdravlja. Edukacije, preskačen vezano za građane, to je zakonska obaveza koja mora biti u proračunu grada Paga. A tko će raditi edukaciju, to je druga stvar. Ali edukacija mora po zakonu biti u proračunu. To ostalo dobijete primjedbe kad inspekcije dođu u nadzor. Možete mi reći vezano za u proračunu su predviđena stavka doma umirovljenika. U 2020. je realizirano nula. Di planirate da će biti doma umirovljenika? Što je do sad napravljeno po tome? Ili ćemo i dalje hoditi ili Novalju ili preko mosta.
Vezano za palaču Matasović, uređenje palače Matasović, uređenje Kneževog dvora, Doma kulture, jer sve ove stavke koje su navedene u proračunu za 2022. u 2021. se ništa nije realiziralo. Vezano za izradu suhozida Čipka, jedino se to realiziralo i povećala se stavka u rebalansu, isto kao za kuću Vjetrova ili spomenik Buri. Recite nam što se po tom pitanju radi, jer mi ko vijećnici to ne znamo, niti možemo to iščitati. Jer to je se rebalanso povećava, ulazu u ovaj proračun. Radi se projektna dokumentacija. Pa di će suhozid Čipke biti, di će biti kuća Vjetrova? Toga nismo još trenutno ni dužni ne reći, radi se uglavnom, na tome priprema se projektna dokumentacija, ide na rješenja, kad bude onda ćete znati u kojim pozicijama se radi. Pa mislim da to baš nije lipi odgovor vijećniku, od koga očekujete? Oni zavise od imovinskih pravnih odnosa, kojima negdje su privatni, negdje postoje razne ideje između projektanta i grada i želimo da se to bude na poziciji isključivo gdje državno zemljište, jer to se radi. Ali ako je izrađena projektna dokumentacija, onda se zna da se izrađuje projektna dokumentacija, da je ovdje u pitanju idejno rješenje. Znači, napravit će se 2-3 idejna rješenja, predložit će se normalno gradu u naredni tjedan i mi ćemo znati kako je tamo. Znači, do kraja godine će se znati gdje će biti suhozid Čipka. Sve. I gdje će biti... Sve. Dobro, a što je sa domom umirovljenika? Domu umirovljenika postoji opcija da će dom umirovljenika najvjerojatnije ići, kako smo sredili pojedini gradski objekti, postoji ideja oko toga da idu te objekti na javni natječaj za dom umirovljenika. Znači, koji su gradski objekti? Pa za sad isto nego tome, jer imovinsko-pravni si tu pri kraju i znamo po prilici o kima s objektima radi i to ćemo odlučiti koji će objekti ići. Ali će ići na javni natječaj i ono, ako bude grad trebati unutra sufinancirati, radit će raditi, ako ne. Znači, grad neće biti osnivač doma zdravlja? Ne, nema niti potrebe da grad bude osnivač. Jedino ako nešto ne dođe novo, sad je u toku priprema novog zakona, ako dođe do promjene bilo kakvog, onda ćemo to vidjeti i naknadno ćemo reagirati. Dobro. To nema smisla zbog čega bi grad bio. A to danas 90% domova umirovljenika privatni. A zbog čega bi mi to na proračun grada radili, kad je to danas sutra pa bolje isfinancirati nekoga napred, da se u tome brine privatne osoba, nego da grada to radi. Pa mi imamo stavku za dom umirovljenika, pod miliona kuna, pa to nije mala stavka da... Da li će ona biti kroz sufinanciranje i sve, ali sigurno da je bolje da privatni grad. Ali počekajmo, imamo par opcije. Dobro, recite mi, nisam primijetila ovdje prostor bivše katastra, što je s tom zgradom? Bivši katastar. Bivša zgrada na katastar ide obnova, mora ići obnova krova, mora ići obnova one najosnovnije stvari, zaštitit ćemo taj objekt i kad ga zaštitimo, onda revidili smo i sami da smo zadnji tu dali udrugi i vidit ćemo koji će gradska firma ili gradske udruge još dobiti taj jedan dio prostora. Znači, to je objekt koji je devastiran, to je objekt koji totalno propada i normalno da se kroz narednih par mjeseci mora napraviti sanacija tog objekta, inače unutra po današnjim uvjetima ne moguće. A recite mi, s obzirom na izvršenje proračuna 2021, koliko očekujete da će biti izvršenje proračuna u 2022? Mi imamo odlično izvršenje proračuna, čak najbolje u povijesti ovoga grada. Najbolje, u najtežim uvjetima imamo najbolje izvršenje. O što će biti, to ćemo vidjeti. Brinut ćemo se da svake godine raste. Do sad smo pokazali da to možemo, naslijedili smo do 18, došli smo 19, doćemo sigurno na 30. A ono što se ovdje govori, naš proračun je puno jači, zahvaljujući meni kao gradonačelniku i zahvaljujući svim ovim gradskim vijećnicima i svim pročelnicima i gradskoj upravi, danas smo došli na rekordni proračun. I to je za svaku pohvalu. Ja ću htjeti to pohvaliti, ali niti mi pohvaliti.
Pa rado bi pohvalila kad ne bi vidjela koliko imamo opterećenja grada, pa onda... Da li je to zahvaljujući gradskim vijećnicima ili gradonačelniku, to ne znam. Zahvaljujući vašim rukama, koje je i vaša stranka također dizala ruke za to opterećenje. Ali to ne možete ni postavljati. Pitanja, to su van dva novoga proračuna. Pitan s obzirom na izvršenje. Jeste sami rekli koliko je... Nema problema. Pa kad imamo proračun, onda bi očekivala veća obrazloženja. Jer ja ne mogu znati ono što znate vi. Pa onda dozvolite da postavim pitanje da znam o nečemu. Ja vas još nekako za riječ. Nitko, zaključujem raspravu i dajem na glasanje. Tko je za? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Protiv? Protiv. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda. To je odluka o izvršavanju proračuna grada Zagreba za 2022. godinu. Proračun će izvršiti. Hvala lijepa. Dakle, nastavno na upravno doneseni proračun, zakonska je obveza donijeti odluku o izvršavanju samog proračuna kojim su definirani način i mogućnosti izvršavanja samog proračuna kroz narednu godinu. To je dakle svakogodišnja obveza uz proračun. Evo, opet pokušat ću biti razgovjetniji. Dakle, u materijalima koje ste dobili, a nastavno na netom doneseni proračun, dan je i prijedlog programa održavanja komunalne infrastrukture, koja je dakle i raspoređena kroz posebni dio proračuna. Isto tako, i dobro, to je naredna točka, ista stvar je sa programom građenja, odnosno i daljim programom javnih potreba u socijalnoj skrbi za 2022. Ukoliko ima kakvih pitanja po ovim programima, stojimo na raspolaganju. Hvala. Otvaram raspravu za 9. točku dnevnog reda. Ja vas netko za riječ? Nitko. Zaključujem raspravu, dajte glasove. Ko je za? 10. Protiv? Suzdržan? Dobro. Zahvaljujem. I prelazimo na 10. točku. Program građenja komunalne infrastrukture za 2022. godinu. A to je isto, je? Dakle, evo isto kao i prethodno obrazloženje za prethodni program, nastavno na proračun dostavlja se i prijedlog programa gradnje za narednu godinu. Zahvaljujem se pročelniku, otvaram raspravu. Ja vam se nešto za riječ. Nitko. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje. Ko je za? 10. Protiv? Suzdržan? Dobro. Zahvaljujem. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda. To je 11. točka. Program javnih potreba u socijalnoj skrbi za 2022. godinu. Pročelnik je već nešto rekao. Dakle, isto kao i prethodni programi, sukladno donesenom
prijedlogu proračuna za narednu godinu, dostavljen je i prijedlog programa za troškove socijalne skrbi za 2022. kako vam je dano po stavkama u materijalu. Zahvaljujem pročelniku, otvaram raspravu, da se netko za riječ. Nitko, onda zaključujem raspravu i dajem na glasovanje. Ko je za? 11 za. Protiv? Suzdržan? 1 suzdržan. Zahvaljujem. Prelazimo na sljedeću točku, 12. točku dnevnog reda. To je odluka o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi. Pročelnice, izvolite. Dobar dan. U materijalima ste dobili prijedlog odluke o izmjeni odluke o komunalnoj naknadi. Uz odluku dobili ste obrazloženje na što se same izmjene odnose. Tako da ukoliko neko ima pitanja, izvolite. Mi otvaram raspravu. Ja vam se neko za riječ. Kolega Mašić, izvolite. Konkretno pitanje, koliko povećanja znači ova izmjena odluke? 30%. Znači, 30%. Znači, dižemo komunalnu naknadu za 30%. Tako je. Znači, na tržište svi ugovori koji smo do sad imali, koji smo imali do sad ugovori što se radi, znamo i sve koliko je zadnje vrijeme građevni materijal koša gori, koliko se sve dogodilo, znate, vidite sami da je jedan dio inflacije. Znači, više nemamo ništa po onim uvjetima i ugovori koji su bili potpisani unazad 4 godine, više nije ostala u ničemu ista cijena. Je normalno da ona se troši, isključivo se troši za održavanje javnih površina i svi troškovi kako su skočili, mi moramo jednostavno da bismo to pokrili, moramo dignuti cijenu. Nije odgovorna, to je tako. Ne. Zahvaljujem gradonačelniku, ja vas još netko za riječ. Netko, zaključujem raspravu i zahvaljujem pročelnici. Da, naglasali. Ko je za? Samo da kažem da ovo. 9, 10, 11. Protiv? 1. Ne. Ovo će biti, mislim, 2023. Ona se u 2022. neće primjenjivati, nego 2023. Vrijednost Boga. Od ove poteče. Dobro. Sad ćemo čekati. Prelazimo na sljedeću točku, to je 13. točka, odluka o vrijednosti boda za obračun komunalne naknade. Pročelnice, izvolite. Znači, pred vama je prijedlog odluke o vrijednosti boda... Pred vama je prijedlog odluke o vrijednosti boda za obračun komunalne naknade, kojom se predlaže da se vrijednost boda poveća sa 4,80 na 6,90 kuna po četvornom metru. To što je gradonačelnik ranije rekao, ova odluka će se primjenjivati tek od 2023. godine. Znači, odluka o vrijednosti boda. Piše. To tako mora biti. Dobro, zahvaljujem pročelnici i otvaram raspravu. Ja da se neko za riječ. Tako je, stupa na snagu, primjenjuje se, ali će se obračunavati komunalna naknada pod njoj tek za 2023. godinu. Nema problema, zakonski je tako. Znači, tu vijeće čak i nema mogućnost postaviti neki drugi datum, jer je zakonodavac rekao da se vrijednost boda mora mijenjati najkasnije do 30.11. tekuće godine za sljedeću godinu. Znači, mi smo taj rok prošli, primjenjuje se tek od 2000. To proizlazi iz zakona. Ok, zahvaljujem pročelnici. Ja vas sve nekako za riječ. Nitko, dajem na glasovanje. Ko je za? 11. Protiv? Suzdržan? 1. Zahvaljujem. 14. točka je odluka o donošenju srednjih izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada Paga. Pročelnice, izvolite. Zahvaljujem se, pozdravljam sve prisutne. Znači, 14. točka dnevnog reda je donošenje 7. izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada Paga. Na video linku imamo stručne izrađivače prostornog plana koji će napraviti malu prezentaciju i ukoliko vijećnici bude imati ikakva pitanja,
Molimo ih da dođu na govornicu i stručni izrađivači će dati pojašnjenje. Zahvaljujem pozornici. Ana, i se čujemo? Mute ne. Da, da, da. Torki, oni su malo. Ask on you. Je, čujemo se. Evo. Evo, izvršavamo. Ajde, Ana, probaj podijeliti. Evo me. E, da, sad je već bolje. Hvala. Hvala i vama. Bravo ste. Bravo. I ja se sve dobro vidim da ne krenem ja pričam, da me ne prate slajdovi. Vidi nastavnice. Vidi se. Plan koji je unutar, koji je u zoku, u zaštiti.
suradnju s tom novog kluga. Znači ono pojedine koje je vijeće donijelo i rekao mijenja se pet stvari u planu, bitno je nikad ne izaći iz tih pet tema, jer to se provjerava i od strane javnog tijela koje kaže jesu ne poštivali njihove zahtjeve, ali isto tako i od zavoda i od nadležnog ministarstva. Zato je vrlo bitno znati da su ove izmjene bile ograničene u Thank you.
stvarno priključak na izgrađenim dijelovima naseljena postojećim cestovnom mrežom. Evo. Evo, rekla sam. Slajdove ne pomičete, pomičite slajdove o kojima nam pričate. Ne vidimo slajdove. Vidimo samo naslovnicu, ništa više. Da. Dobro, žao mi da niste prije dugo da ovoga signalizirali ste da ne znam kako se uopće govorili. Samo prebaci. Vi morate pomiti. Samo je klikni, Jana, na taj drugi... Ja imam animaciju. Ajde, Smokvica, može. Da, ovo listanje, ja sam imala tu animaciju i onda ovoga, znači kad se stavi animacija, da prvi slajd dobiti da imaju to stavi. To su, da, dobro. Ja sam ne vidim ništa. Je, sad mi se vaja. Kad vidim na animaciju, animacija se ne vaja. Ne, na animaciju ne vidim. Ali ovako u skolu možemo vidjeti. Ajde, nemoj se vraćati, znači nastavi od... od... Može. Može. Može, hvala. Otvaram raspravu, ja ne sam netko za riječ. Nitko? Zaključujem raspravu. Počekajte. Aha. Mi sam vidim. Da. Zahvaljujem na obrazloženju. Mislim da je bilo poprilično jasno, iako su bili veliki problemi. Tehnički, tako da, eto, trebalo je malo više koncentracije. Samo jednu stvar koja možda je izvan ovog okvira, ali koristim priliku ovdje i istaknut. Komentirao sam to sa stručnim službama. Naime, u planu namjena površina 1:25,000, mislim da je karta broj 1, nema, bar nije bilo u prijašnjim dokumentima, a nisam ni u ovom prijedlogu vidio da su u grafičkom dijelu prikazana, znači oznaka, za ostala poljoprivredna tla, pašnjake i čini mi se šumske površine. To je ona oznaka P. U tekstualnom dijelu postoji, ali u grafici nije bilo. Ne znam da li je moguće sad kroz ovo ili će to ostati za neke druge izmjene ili usklađenja. Jer ponavljam, u tekstu postoji, a u grafici nije bilo. Sugeriram ako je moguće kroz ovo, ako ne, onda će ostati za iduću izmjenu plana. Hvala. Hvala lijepa na konstataciji što ste to primijetili. Vezano za to, taj dio se nije mijenjao u svim ovom koji smo mi radili u projektu. Isto nije bila tema. I ovdje ja mislim da nije moguće po ciljevima ovdje to sad definirati, ali ćemo svakako to zabilježiti u 6 izmjenama i dopunama koje su sad u tijeku. One su sve obuhvatne i mi smo stručni izrađivači, tako da ćemo sigurno
postoji, jer u Rakovci nema neka neostađenost u terminu, ne, nešto, možda biti na obetno vezan, kako se sad bavila tim temom, jer je bila u ovom postupku u cilju. Ali kažem, za sve uvajno ću u svakom pusti ovu. Zahvaljujemo. Ja da se još nekako za riječ. Nitko. Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje. Ko je za? Evo, znači druga točka koju trebam, znači koja se nalazi na ovom dnevnom redu je odluka o donošenju urbanističkog plana uređenja dijela naselja Košljun. Ljubazno molim stručne izrađivače da otvore prezentaciju. Evo, samo sekundu. Samo neka ne stavlja ovo. Evo sam. Da, samo molimo da scrollaš prezentaciju. Da, kaže vijećnik Maržić namjenu da stavite samo na... Možemo tu samo staviti da vidite da površina obuhvata 21 od 924 hektara, da je nešto manje od 22 hektara, vezano za namjenu. Evo, s obzirom da, pa ništa sam ti pali problem da se vidi da se obuhvati kompletna. Dakle, cilj ovog urbanističkog plana uređenja bio kao i svaki cilj svakog urbanističkog plana uređenja, da se mogu sažeti u jednoj rečenici, da se okay. Javno od privatno. Dakle, definirati prometnu mrežu, ovo bijelo je prometna mreža, Ana. Ana, ne vidimo, ne vidimo. Ne. Vidimo samo popis. Da. Vidimo samo popis. Da vidimo. Evo ga, ok. Samo to pusti. Dobro. Da, mislim da možemo da nije sad uopće, da nije problem. Dakle, ovdje isto javna rasprava bila u srpnju, bilo se bavilo sa prostornim planom i dobivene su vlasnost u prosincu. Površina je, kao što sam rekla, nešto manje od 22 hektara, ovdje vidite otprilike isti dio kopna i mora pola obuhvaća obuhvat. Ciljevi su definirani, rekla sam, kao manje više i ciljevi svakog urbanističkog plana uređenja, to je odrediti što je javno, a ostale površina za razvoj uređenja. Dakle, najbitnije kod svakog urbanističkog plana, pa tako je ovog, je definirati prometnu mrežu i na temelju prometne mreže se dobije neki koncept ova sva polja između prometne mreže, s obzirom da se radi građevinskom području naselja, namijenjene su uglavnom u privatnom stanovanju, uz moguće prateće sadržaje poslovnog tipa i naravno u obuhvatu imamo i obuhvat luke za javni promet i luke nautičkog turizma. Ono što bi trebalo naglasiti, evo ovdje možda vidite da je riješena komunalna infrastruktura i prometna unutar tih prometnica, ono što bi trebalo naglasiti vezano za strukturu same gradnje unutar građevinskog područja, je to da je planirana na neki način ta gradacija neke nježnije, plaže strukture, dakle na sjevernom dijelu obuhvata imamo na nešto većim parcelama stambene zgrade do 5 jedinica, dok na ovom južnom dijelu imamo samo ukupno zgradnje više stambene zgrade, tako da se to ne taj jedan prelaz. Možda da ovdje u tablici vidimo kako biste gradili kuću unutar ove površine S, ove najsvjetlije, morate osigurati česticu od 800 kvadrata, dakle to je to što sam rekla,
da je manja gustoća, na čestici od 800 kvadrata možete realizirati 5 stambenih jedinica, dok na ovom okrem dijelu možete isto tako tih 5 stambenih jedinica realizirati, ali na nešto manje parcele, dakle na 500 kvadrata, dakle jedna kuća struktura su srednja, pa ima ovoj najtamnijoj koja je podrazumijeva najveću gustoću, ovdje na 500 kvadrata se može realizirati višestambena zgrada sa 8 jedinica, pardon, na 1000 kvadrata, da, na 500 kvadrata je slobodno stojeća sa 5 stanova, ali moguće je na 1000 kvadrata realizirati i 8 stambenih jedinica. Vezano za ostale površine, dakle imamo poslovnu luku otvorenu za javni promet koja ima 199 vezova i luku nautičkog turizma od 400 vezova. To je sve definirano već i županijskim planom i prostornim planom, to su gdje se imalo nešto posebno planirati ovim planom. Dakle, fokus je bio na naselje, na strukturu, na gradaciju, na pristup svim zonama planiranim ove stambene gradnje kao i budućim lukama. Evo, to je ukratko koncepcija plana po Šumom. Ukoliko vas nešto konkretno zanima, kolega koji je pogotovo tu bio angažiran na ulicu Šumom vezano za definiranje prometne mreže, Nikola će vrlo rado odgovoriti ako vas zanimaju neke pojedinosti. Hvala, Ana. Otvaram raspravu. Ja vas netko za riječ. Kolega Maršić, izvolite. Evo, pratio sam prezentaciju, možda sam neke stvari trebao prije reagirati, ali dobro. Praktički dokument je u fazi donošenja, promet je definiran i dobro da je obalni dio definiran, znači luka, tako da se može krenuti prema uređenju komunalnih vezova i eventualno nekih drugih turističkih ili kako ćemo ih nazvati. Ono što ću načelno reći, doduše ovo je dio naselja Košnjon, praktički osim prometa i stanovanja nemamo drugu namjenu. To nije dobro. Prema gustoći koju ste rekli, tu bi bilo nekih 500 korisnika, praktički nemamo ni parka, svi će ti ljudi biti usmjereni prema obali. To je ono što, kažem, trebalo o tome prije reagirati. Sad svjestan sam da kasno govorim, ali evo, to je jedna sugestija, primjedba, nazovite kako hoćete, u odnosu na ovo. Ja znam da je još praktički 50% naselja koji treba planirati, ali recimo bez javnih površina, u smislu ne samo prometnih, nego zelenih, parkovnih i tako dalje, pogotovo kad dođe do uređenja luke, onda će svi ti stanovnici biti na neki način upućeni na javni prostor, a to je uz praktički obalu, ovu, čiji obuhvat sad imamo prikazan. Evo, to sam želio prokomentirati. Hvala. Da je ovo, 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 da je ovo
Zahvaljujemo. Ne, je li se još nekto za riječ? Nitko, zaključujem raspravu, dajem na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Zahvaljujem se. Samo sekundu, znači zahvaljujem se urbanistici, doviđenja. Znači, hvala. Znači, naselje Šimuni ima, je 2016. godine dobilo svoj urbanistički plan uređenja, međutim, protekom vremena, odnosno, shvatilo se da je Ured za urbanizam koji izdaje građevinske dozvole naišao na problem prilikom izdavanja građevinskih dozvola i u tom iz tog razloga smo pristupili izradi ove odluke da znači, se započne sa prvim izmjenama i dopunama UPU-a naselja Šimuni, tako da se redefiniraju uvjeti za odvodnju otpadnih voda na način da se omogući izdavanje akata kojima se odobrava građenje unutar izgrađenih i neizgrađenih dijelova naselja. Zahvaljujem pročelnici, otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Nitko, zaključujem raspravu. Odluka o zabrani izvođenja građevinskih radova u turističkoj sezoni. Evo, znači, riječ je o odluci koja se donosi svake godine i primjenjuje se na sljedeću godinu. Znači, ponovno se predlaže da u granicama izgrađenog dijela građevinskog područja svih naselja na području grada Paga bude zabranjeno izvođenje građevinskih radova na gradnji objekata od 15. lipnja do 15. rujna. Zahvaljujem pozornici, ja vam se za riječ. Nitko, uključujem raspravu i dajem vam glasovanje. Ko je za? Zahvaljujem, da se držimo tome. 18. točka, odluka o produženju trajanja strategije razvoja grada Paga za razvoj 2016-2020. godine, prošlo ste na riječi. Zahvaljujem. Uz prijedlog odluke dobili ste obrazloženje. Ukoliko imate dodatnih pitanja, slobodno pitajte. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Ja vas netko za riječ. Nitko, zaključujem raspravu, dajem na glasovanje. Tko je za? Jednoglasno. Zahvaljujem. 19. točka, dnevnog reda je odluka o naknadi za korištenje odlagališta otpada Sveti Kuzam. Prosim, Sanja, izvolite. Dobar dan svima. Znači, temeljem Zakona o gospodarenju otpadom predviđena je mogućnost da jedinica na čijem području se nalaze odlagalište otpada ima pravo na naknadu od strane jedinica koje koriste to odlagalište. Obzirom da je to slučaj sa odlagalištem otpada Sveti Kuzam, predlaže se donošenje odluke temeljem koje bi se dakle druge jedinice koje ga koriste platile 20% cijene odlaganja otpada za jednu tonu miješanog komunalnog otpada. Hvala. Možete mi samo reći od kad se odluka primjenjuje? Od kad će se primjenjivati? To od 1.1. ili od 15. Odnosno 25.12. koliko su očekivani prihodi po toj stavci i gdje će se ta sredstva utrošiti? Radi se o sredstvima koja idu na proračun grada, znači na račun grada, ne idu na račun trgovačkog. Ne, to znam. Direktno grada. Odluka je koncipirana tako da vijeće ovlasti gradonačelnika na potpisivanje ugovora. Znači, odluka stupa na snagu odmah, gradonačelnik je u obavezi da sa jedinicama koje koriste odlagalište zaključi ugovor. Znači, to vam je ugovor direktno sa jedinicama.
Sredstva koja se predviđaju, dakle, po cjeniku mora se ići na cjenik trgovačkog društva, po cjeniku ide 0,60 lipa po kili, znači radi se o po toni o 600 kuna, 20, da, tako, 0,60. Kako ne? Miješani komunalni otpad. A tako je dostavljeno trgovačko društvo Čistoće? Da, ali ima razlika mi. Miješanog komunalnog otpada, zato je pitanje. Imate miješani komunalni otpad, čisti miješani komunalni otpad je 0,30 i 0,60. Pa zato vas pitam, zato morate ovo... Prema dogovoru, gdje vi pošaljete iz našeg cjenika, usluga odvoza miješanog komunalnog otpada, u ovom slučaju za Poljanu, naplaćuje se pod šifrom 542 u iznosu 0,60 kuna po kilu. Da, samo što ugovor sa Povljanom je za miješani komunalni otpad, a krupni otpad se naplaćuje po drugoj cijeni, zato i govorim da morate obratiti pažnju. Odluka je konzumirana da ima 20% cijene. Znači, od miješanog komunalnog otpada, da. Da, sad se utvrdi cijena koju plaća komunalno društvo Povljana i već kako se doma, onda će se odmjeriti težina ove odluke. Tako je, a gdje će se ta sredstva utrošiti, namjena? A to će se po programu utrošiti. Najvjerovatnije je trošak samo što je to uzema projekata za njega je ostalo. Dobro, hvala. Zahvaljujem. Javlja se još netko za riječ? Nitko. Zaključujem raspravu i dajem na glasanje. Tko je za? Deset, jedanaest. Dvanaest, svi. Zahvaljujem. Glasimo na ovu točku. Dnevno vrijeme, to je 20. točka, plan davanja koncesija za razdoblje do 2024. godine, pročelnice, izvolite. Zahvaljujem. Znači, uz odluku, odnosno uz plan, dobili ste obrazloženje. Ukoliko imate dodatnih pitanja, slobodno postavite pitanje. Zahvaljujem, pročelnice, otvaram raspravu ima javnost netko za riječ. Tko je za? 51. Zahvaljujem. Prelazimo na sljedeću točku dnevnog reda, godišnji plan davanja koncesije za 2021. Zahvaljujem. Znači, kao i prethodna točka, godišnji plan koji se veže na koncesiju za dimnjačara, uz godišnji plan im dobili ste obrazloženje. Ako je potrebno dodatno obrazlagati. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Piše u godišnjem planu. Zahvaljujem. Znači, u prilogu materijala dobili ste odlogu sa obrazloženjem. Ukoliko imate dodatna pitanja, stojim na raspolaganju. Javlja se netko za riječ? Netko? Zaključujem raspravu, dajem na glasanje. Tko je za? Zahvaljujem. Prelazimo na 23. točku dnevnog reda, odluka o potpisivanju ugovora 2021/0021 o prijenosu prava vlasništva spremnika za odvojeno prikupljanje komunalnog otpada bez naknade. Zahvaljujem. Znači,
Odluka o potpisivanju ugovora je akt kojim ovlašćujete gradonačelnika da potpiše ugovor sa Fondom za zaštitu okoliša kako bi preuzeli spremnike za odvojeno prikupljanje komunalnog otpada. Iz tog razloga molimo vas da prihvatite odluku. Zahvaljujem se. Građanice, otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Nitko. Zaključujem raspravu. Dajem na glasovanje. Ko je za? Jednoglasno. Zahvaljujem vijećnicima. 24. točka je odluka o potpisivanju ugovora sa čistoćom PAP-DOO o prijenosu upravljanja spremnika za odvojeno prikupljanje komunalnog otpada. Zahvaljujemo. Znači, nastavno na prethodnu odluku kojem ste ovlastili gradonačelnika da preuzme i potpiše ovaj ugovor sa fondom i preuzme u vlasništvo spremnike, ovom odlukom mi ćemo dati te iste spremnike na upravljanje čistoći PAK kako bi ih mogli podijeliti krajnjim korisnicima i dalje gospodariti otpadom. Zahvaljujem pročelnici, otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Nitko. Nastavljamo. 25. točka dnevnog reda, odluka o usvajanju izvještavanja o provedbi plana upravljanja imovinom u vlasništvu grada Pazina za 2020. godinu. Pročelnice Ana, izvolite. Evo ovako, u materijalima ste dobili izvješće gradonačelnika. U materijalima ste dobili izvješće gradonačelnika o provedbi plana upravljanja imovinom za 2020. godinu. Tako da ukoliko imate neka pitanja... Ok, zahvaljujem se pročelnici, otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ. Kolegice Mirjana, izvolite. Ako na strani 9... imamo trgovačka društva u vlasništvu grada Paga u 2020. godini. Ajen su sad taksativno navedeno. Što se tiče čistoće, u 2020. godini je došlo do temeljnog povećanja kapitala, tako da nije 20.000 kuna. Ali mi smo pribavljali podatke trgovačkih društva, tako da izvješće je rađeno na temelju pribavljenih podataka. Kojim dostajete podatke? Stručnom izrađivaču, tako da bi treba ovaj izvješće izrađivo stručni izrađivač. To ja znam. Tako da mogu prikupiti, možete naknadno dobiti odgovor, ako je neka greška može se ispraviti, ali je rađeno na temelju prikupljenih podataka. U redu, ali čistoća plage je temeljni kapital povećala u 7. mjestu 2020. Tako da ne može biti 20.000 kuna, jer taj temeljni kapital ste se mogli vidjeti kroz proračun gdje je povećana financijska imovina grada Paga zahvaljujući tome. Znači, s jedne strane ga grad Pag prizna kao povećanje temeljnog kapitala, a s druge strane imamo 20.000 kuna. Ovo je samo izvješće. Pa izvješće, izvješće mora odgovarati o podacima. Naravno da mora. Kažu, moram provjeriti sa stručnim izrađivačima, jer su oni prikupljali podatke. Dobro, i druga stvar što me ovdje interesira, to je vlasnički udio je po ovome 100% grad. Znate sami da je rješenjem povjerenstva Vlade Republike Hrvatske iz 2019. priznato pravo 17% udjela u vlasništvu za PAK 2, čistoću i komunalno društvo. Znači, grad PAK više temeljem tog rješenja nije u vlasništvu 100%, nego 17%, nego manje. A što se tiče drugog... Znači, trenutno još kroz dokumentaciju nije provedeno. Kad bude provedeno, onda će biti evidentirano. I druga stvar koja me interesira, znači ovdje iz ovoga se vidi da je čistoća PAK, da je osnivač čistoće PAK bi grad PAK, stavljeno kapitalom od 20.000 kuna. Pa me interesira na temelju kojih podataka je ili kako je došlo da je općina Kolan suvlasnik sa 17%, jer znači komunalno društvo je općina Kolan je došla do odvajanja 2003. godine. Općina Kolan je zahtjev podnijela negdje 2006. tako nešto, znači to u cijelom razlogu se vuklo, ne znam iz kojih razloga. Čistoća Pag je osnovana 2014. godine, znači temeljem kapitala grada Pag. Čistoća Pag je dobila 30% udjela u imovini od komunalnog društva. Znači, općina Kolan je mogla biti u vlasničkoj strukturi 17% društva koje je tad bilo osnovano
2003. godine. A u čistoći pak je mogla ući samo sa 30%, 17%. Ne, ne. Nije točno. Samo znači, to bi volio da mi date pismeno obrazloženje, ne usmeno, nego pismeno. Revizija je vrlo jasno to obrazložila i čistoća je pravni slijednik komunalnog društva, zato su dobili 16% i nešto, ne 17, a što je krivo napravno tad, tad, znači čistoću se trebali osnovati na način ne da je preuzela imovinu komunalnog društva, nego da je otkupila imovinu komunalnog društva, kupila i u tom i u tad nikad ne bi ušao plan u suvlasnički dio. To je vaša greška i vaši podjetnika koji ste to tada. Moja greška, ne li bi to volila da mi dostavite pismeno obrazloženje? Da, to je pismeno. Evo, ne sad u detalje ići, ali tu je velika greška napravila. Znači, da smo osnovali od temelja tu firmu kad se osnovala, lakše je bilo kupiti, platiti komunalnom društvu, ajmo reći nekakvih 100.000 kuna i puno čišće bi nam bilo, ili bi se petljali, ali i tako napravno. Niste vi krivi, nego je krivna služba koja je ili odvjetnik ili odvjetnica koji su vas savjetovali, to krivi. Pa čistoća PAG je osnovana sa 20.000 kuna od grada PAG. Nije, radite lako što je osnovana, nego vam želim i ponavljam vam ponovno. I slušajte to. Trebali ste otkupiti imovinu od komunalnog društva, ne prenijeti na čistoću. To smo više puta razgovarali. I sad vole da mi to date pisano odgovor. I to je i dobit ćete pisano. Pa ništa drugo ne tražim, samo taj dio. U ovom trenutku nemamo vrtati kruške i jabuke, ne bi bili unutra sa nula voda. Ali nema veze. Nama to ne znači ništa, jer znaš se zakon o trgovačkim društvima i koliko se ti mora upravljati. Znači imovina, završetak imovine i podjela će biti po napravljeno onog trenutka i upis u trgovačkom društvu kad mi njima dozvolimo, a nije sva imovina podijeljena, nije komunalno ušlo, društvo ušlo u sustav Gajca, gdje je pola Gajca naša, mi smatramo da je naša imovina i zato sad i tužimo za komunalno društvo, znači komunalno društvo je preuzelo vodu na području Palana i Mandra, ne Gajca, ja zahtijevam da se uđe i na Gajac. Ako sud odredi drugčije, nek bude drugčije. I u tom trenutku kad se razriješi pitanje Gajca, onda će se razriješiti svi odnosi između Paga i Polana. Na dobrobit i nas i njih. Što se prije to riješi, bolji smo susjedi. A ja želim i riješiti da se riješi kompletno sve. Ne možemo uvijek igrati neka polovična rješenja, te polovične rješenja nikad ne donijeti odluku. Donesimo jedan put odluku za sva vremena, i dobri susjedski odnosi se tako još bolje će se graditi. To je moj stav. Zahvaljujem. Ja da se još netko za raspravu. Nitko, ali zaključujem raspravu, daje na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Zahvaljujem se bilježnicima. Prelazimo na 26. točku dnevnog reda, to je izvješće o obavljenoj reviziji učinkovitosti upravljanja komunalnom infrastrukturom u jedinicama lokalne samouprave na području Dubrovačke županije za područje grada Paga. Ovako, znači za sve jedinice lokalne samouprave na području Zadarske županije obavljena je revizija učinkovitosti upravljanja komunalnom infrastrukturom. Dobili ste u materijalima izvješće u dijelu koje se odnosi na grad Pag. Tako da ako ima nekih pitanja... Hvala počelice, otvaram raspravu. Ništa posebno. Ja da se srčete za riječ. Gdje tko zaključi raspravu, da je na glasovanje. Tko je za? Zahvaljujem. Prelazimo na 27. točku. Odluka o pristupanju članstvo u lokalnu akcijsku grupu u ribarstvu Tri mora
Pročnici Marija, izvolite. Zahvaljujem. Znači, uz prijedlog odluke dobili ste obrazloženje. Uglavnom, znači, mi imamo osnovanu lokalnu akcijsku grupu Mentorides. Ova koju sad predlažemo da se učlanimo, to je lokalna akcijska grupa u ribarstvu Tri mora. U njoj se već nalaze grad Obrovac, Jasenice, Novigrad, Posedarje, Republični Kržanac i Starigrad. I mi bi se uključili u nju zajedno sa našim susjedima. Zahvaljujem pročnica za raspravu. Ja da se nekako za riječ. Netko zaključuje raspravu, daje na glasovanje. Tko je za? Jednoglasno. Zahvaljujem sa vijećnicima. 28. točka dnevnog reda, analiza stanja sustava civilne zaštite na području grada Paga za 2021. godinu. Pročnici Sanja, izvolite. U materijalu imate, dakle, se krajem svake godine gradsko vijeće raspravlja sustav civilne zaštite, analizira i na temelju njega donosi, to je sljedeća točka, plan razvoja sustava civilne zaštite. Ako ima pitanja, možete. Zahvaljujem pročelnici, otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Netko? Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje. Tko je za? Zahvaljujem vijećnicima. 29. točka dnevnog reda je godišnji plan razvoja sustava civilne zaštite na području grada Paga s financijskim učincima za trogodišnje razdoblje. Tako je, znači, vezano za ovo prethodno što sam rekla, dakle, nakon analize donosi se plan koji se prvenstveno odnosi na godinu koja slijedi, znači na 2020. i drugu, ali je u kratkom da se na kraju predviđeno i za kasnije godine, isto koji projekcija naša za naredne tri godine. Ako ima pitanja? Zahvaljujem pročelnici, otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Nitko. Zaključujem raspravu i dajem glasovanje. Tko je za? Svi. Zahvaljujem. 30. točka je odluka o imenovanju, imenovanju članova vijeća za dodjelu koncesijskog odobrenja. Sanja, izvolite. Dakle, temeljem zakona i uredbe o postupku davanja koncesijskih odobrenja predlaže se donošenje ove odluke. Bilo je nekih promjena vezano za predstavnika lučke kapetanije, jer je dosadašnji kapetan otišao u mirovinu i sad je predložena kolegica Ivana Vanja. Dakle, gradsko vijeće imenuje članove, ukupno je 5, troje je gradsko vijeće slobodno odabiru, a troje su predstavnici upravnog odjela za more i turizam i predstavnik lučke kapetanije. Zahvaljujem pročelnici, otvaram raspravu, javlja se netko za riječ. Nitko, zaključujem raspravu i dajem vam glasovanje. Tko je za? 11. Protiv? Suzdržan? 1. Zahvaljujem. Prelazimo na 31. točku dnevnog reda, odluka o raspisivanju javnog poziva za predlaganje kandidata za članove savjeta mladih grada Paga. Pročelnica Sanja, izvolite. Dosadašnji savjet mladih koji su, dakle, imenovani 2018. ističe mandat, trogodišnji mandat i u potekom 2022. treba raspisati natječaj za novi, za predlaganje kandidata za savjet mladih, isto na trogodišnje razdoblje. Dakle, na ovaj način se gradsko vijeće odlučuje da se pokrene postupak, a kasnije nakon završetka postupka gradsko vijeće imenuje članove savjeta kad se postupak okonča. Zahvaljujem pročelnici. Otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Nitko, zaključujem raspravu, dajem na glasovanje. Tko je za? Jednoglasno. Zahvaljujem vijećnicima. 32. točka dnevnog reda je odluka o davanju suglasnosti za ozakonjenje objekata u vlasništvu Ivane Parovi Dolin, izgrađenom na KČ 12421 KOPA. Zahvaljujem, izvolite. Ovako, samo ukratko, prijedlog odluke pred vama, fotografije ste dobili u materijalima, riječ je samo o dijelu objekta, je to u dijelu koji se odnosi na balkon koji se nalazi iznad javne površine. Znači, nije riječ o cijelom objektu, nego samo o balkonu. Okay.
Zahvaljujem prošenici. Otvaram raspravu. Ja li se netko za riječ? Netko? Zaključujem raspravu. Dajem na glasovanje. Tko je za? Jednoglasno. Zahvaljujem liječnicima. Prelazimo na 33. točku. Izmjena i dopuna programa održavanja komunalne infrastrukture na području grada Paga za 2021. godinu. Počeliće, izvolite. Dobar dan, evo, ponovni pozdrav. Dakle, vraćamo se sad malo unazad na izmjenu i dopunu proračuna, na vezu sa izmjenom i dopunom proračuna. Kao dopun smo dobili prijedlog izmjene i dopune programa održavanja komunalne infrastrukture koji je temeljen na izmjenama stavki u proračunu za 2021. a koji se provodi kroz upravni odjel za komunalni sustav i imovinsko-pravne poslove. Pa ukoliko ima kakvih pitanja, okay, stojimo na raspolaganju. Zahvaljujem, otvaram raspravu. Ja da se netko za riječ. Netko zaključuje raspravu, da je na raspravu, tko je za? Jedno, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam. Tko je protiv? Nisam vidjela. Da, ne je potišao. Je, registrirala sam. Tko je protiv? Suzdržan. Ne, nego protiv jer nije vidjela. Ne, nema. Aha, suzdržan. Protiv. Zahvaljujem. Prelazimo na 34. točku dnevnog reda. Izmjena programa javnih potreba u socijalnoj skrbi za 2021. godinu. Pročelniče, izvolite. Isto kao i prethodno, nastavno je na izmjenu i dopunu proračuna, mijenjaju se stavke u članku 2 i ukupan iznos se povećava na 329.000 kuna. Zahvaljujem pročelniku, otvaram raspravu. Ja li se netko za riječ? Niko. Zaključujem raspravu, da je na glasovanje. Tko je za? 4, 5, 7, 8. Protiv? Suzdržan? Protiv. Zahvaljujem. Prelazimo na 36. točku dnevnog reda. Program javnih potreba u kulturi za 2022. godinu. 35. točka. Program javnih potreba u obrazovanju grada Paga za 2022. godinu. Pročelniče. Dakle, nastavno je na doneseni proračun za 2022. godinu, provodi se kroz upravni odjel za komunalni sustav i sustav za prostorno uređenje i gospodarstvo i nastavno je na raspodijeljene stavke kroz proračun grada Paga. Jesu ti obrazovanje, zahvaljujem pročelniku. Obrazovanje za proračun za drugi. Otvaram raspravu. 35. Kolegice, izvolite. Treća. Ne. A nije to treća u dobro? Treća, da. Ja ne znam okreniti da smo malo ne. Slobodno. Je, je. Evo, s obzirom da se nekako osjećam uvijek pozvana kad su ovaj, u pitanju pitanja obrazovanja. Pogledavši ovu dopunu ovdje malo detaljnije, pogledajte, najveća stavka je 150.000 kuna u odnosu na sve ovo drugo, ako izuzmemo dječji vrtić, je stipendiranje studenata i učenika. Ja bih samo zamolila gradonačelnika i vjerojatno i povjerenstvo koje smo osnovali vezano za ovo, da malo napravimo analizu. To je ipak najveća stavka, hvala daj Bože da je i veća, da možemo svima našim djeci dati stipendije i ovima ovdje koji jesu, ali se pitam koliko se tih učenika i studenata vratilo k nama i kako smo pokrili naša deficitarna
polja i da možda malo više na tome poradimo. Evo, samo jedan apel, nemam ništa protiv. Ne znam da li je još na snazi onaj jedan stari pravilnik prije ohoho godina, malo sam se sad interesirala, trebala sam možda malo više, da li postoji nekakva odluka gdje se baš vodi računa o tome što nama treba, da se vidi u škole. To je stvarno sad nije vodila ta odluka i to je naš mogu, a reći svih nas zajednički promašaj. To je mislim, problem svih nas. Sa svim institucijama, jer sam obavio jedan sastanak i još jedan će biti do kraja godine. I sve ono što planiramo, što nestaje, planiramo, ajmo reći, pedijatra, doktora... Profesora fizike, recimo, u srednjoj školi i tako to. Ćemo ići, to ćemo planski i odrediti kad ko odlazi na penziju, gdje će se ugasiti za par godina. Malo svaki nam da svoj izviši i točno ćemo ići planski, što ćemo raspisivati, najviše za stipendiranje. Ok, mislim, ja znam da postoji bod lista i sve, ne smijemo mi tu diskriminaciju raditi, ali mislim da bismo ipak nekako, s obzirom da je ipak najveća stavka za to, morali voditi računa o tome. Evo, hvala vam na to. Prelazimo na 36. točku dnevnog reda, koja se čeka da točka dopune dnevnog reda program javnih potreba u kulturi za 2022. godinu. Račanići, izvolite. Isto tako, nastavno na doneseni proračun i raspodjelu stavaka u posebnom dijelu proračuna, kroz ovaj program su dakle navedene javne potrebe sa taksativno navedenim iznosima svaku pojedinu potrebu. Pa ukoliko ima dodatnih. Otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Nitko? Zaključujem raspravu. Daj na glasovanje. Tko je za? Protiv? Suzdržan? Zahvaljujem. Prelazimo na 37. točku, odnosno 5. dopunu dnevnog reda. Program javnog potreba u sportu za 2022. godinu. Slično kao i prethodni program, dakle nastavno na doneseni proračun, predlaže se program javnih potreba u sportu kako je dano u materijalu. Hvala. Otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Netko? Zaključujem raspravu. Dajem na glasovanje. Tko je za? 8. Protiv? Netko? Suzdržan? Hvala. Prelazimo na 38. točku, odnosno 6. dopunu dnevnog reda. Program korištenja sredstava od raspolaganja poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske na području grada Paga za 2022. godinu. Izvolite, pročelniče. Dakle, sukladno zakonskim odredbama, odnosno odredbama Zakona o poljoprivrednom zemljištu, grad je, odnosno kao jedinica lokalne samouprave, u obvezi utvrditi namjensko trošenje sredstava ostvarenih od raspolaganja poljoprivrednim zemljištem. U planu proračuna za 2022. godinu je plan ostvarenja 180.000 kuna, za koje je predviđeno da će biti utrošena na uređenje ruralnog prostora, odnosno troškova uređenja ovih stočarskih i poljskih puteva. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Nitko? Zaključujem raspravu i dajem na glasovanje. Tko je za? 8. Protiv? Suzdržan? Zahvaljujem. Prelazimo na 39. točku, odnosno 7. dopunu dnevnog reda, program korištenja sredstava naknade za zadržavanje nezakonito izgrađene zgrade u prostoru za 2022. godinu. Dakle, sukladno odredbama Zakona o postupanju sa nezakonito izgrađenim zgradama, jedinica lokalne samouprave je dužna svojim programom utvrditi namjensko trošenje sredstava od naknade za zadržavanje nezakonitih zgrada u prostoru.
U planu proračuna za 2022. godinu predviđeno je da će biti ostvareno 50.000 kuna i ovim programom je utvrđeno da će se ista iskoristiti za izradu prostorno-planske dokumentacije, odnosno prostorni plan uređenja grada Paga. Zahvaljujem. Otvaram raspravu. Javlja se netko za riječ? Nitko? Zaključujem raspravu. Dajem na glasanje. Tko je za? 8. Protiv? Tko je suzdržan? 3. Zahvaljujem. Prelazimo na 40. točku, odnosno 8. dopunu dnevnog reda. Prijedlog odluke o osnivanju poslovne zone Proboj. Počinjica Marija, izvolite. Zahvaljujem. Znači, kao dopunu dnevnog reda dobili ste prijedlog odluke o osnivanju poslovne zone Proboj. Znači, poslovna zona Proboj, ovom odlukom znači, donosi se temeljni akt poslovne zone Proboj. Ona je definirana urbanističkim planom uređenja poslovne zone Proboj. Taj urbanistički plan je Gradsko vijeće donijelo 2019. godine. U članku 2 ove odluke su katastarske čestice koje su dobivene parcelacijom su po predmetnom urbanističkom planu. Zona će se zvati poslovna zona Proboj, a upravitelj i osnivač će biti grad Pag. Zahvaljujem pročelnici. Otvaram raspravu. Hvala se netko za riječ. Nitko, zaključujem raspravu. Prebrzo, oni voli moj se sve pitanje. Voli to sve pitanje. Kolega Mašić, izvolite. Recimo, ovo je to dobro. Samo 15 točaka ovako biti stvari na dostupnje na vijeću, da se da tu praksu treba da to nije. Znači, u planu to je, namjena je tako, to je to. Čutim, od momenta dobivanja materijala do sad, što smo mogli vidjeti u toga? Znači, ovo podržavamo ovo. Ja vas molim, ima 15 točaka, ovako biti ih dopune, razumijem dokument i vjerujem sve, ali treba je reagirati na pravi način, da to mislim da je to potrebno reći. Kulturna baština, eto zato se išlo